Općina Velika Ludina proteklih je dana obilježavala svoj dan. Program za Dan općine započeo je svečanom sjednicom vijeća kojom su nazočili brojni gosti. Bila je to prigoda da se čelnici općine osvrnu na to što su napravili u proteklu godinu dana, te da najave projekt za sljedeće razdoblje. Završili smo neke radove, odrađivali smo neke poslove vezano za završetak uređenja naše imovine, domova prije svega, ali radili smo, godina je bila specifična po tome što su bili izbori, tako da nismo ulazili u velike projekte nego smo završavali stare, ali eto, u prošlom mandatu i tokom ove godine i prošle mi smo napravili puno projekata, tako da evo sada imamo aplicirano negdje na projekata za 11 milijuna kuna, gdje smo neke već projekte imamo odobrene i potpisane ugovore, kao što je Pintarićeva ulica u Ludini u vrijednosti od preko 600.000 kuna. Zatim očekujemo kako ćemo proći na mjerama ruralnog razvoja, tu smo aplicirali dječji vrtić sa 5 milijuna kuna, zatim još uređenje jednog doma koji je zadnji dom, a to je dom u Kompator, to je završno uređenje, na tom domu smo određenu investiciju imali tokom ove godine, a ovo bi bilo oko 150.000 kuna završne investicije, tu još očekujemo da vidimo kako ćemo proći. Zatim imamo mjere 7.2, to je uređenje Cvjetne ulice, 2.200.000 kuna i imamo aplicirano reciklažno dvorište koje je isto negdje oko 2.200.000 kuna. Evo, to su projekti u kojima očekujem da ćemo u većini proći i ako to sve se ostvari, ako krenemo u te investicije tokom ove i sljedeće godine, mislim da će Ludno opet biti veliko gradilište. Na sjednici su dodijeljene i godišnja nagrada te priznanja. Godišnja nagrada pripadala je nogometnom klubu Sokol za doprinos u razvoju sporta proteklih 80 godina. Dobili smo godišnju nagradu, 80 godina postojanja kluba. Jedan dobar podstrek da smo radili dobro, da budemo još bolji. Puno selekcija imamo, puno radimo. Priznanja su dobili Dijana Kondres za obnovu kulturne baštine, Stevo Kovač za suradnju i donacije općinskih udruga, DVD Kompator za zalaganje na prevenciji požara, te udruga Pčelara Lipa za promoviranje pčelarstva. Na svečanoj sjednici u ime predstavnika gradova i općine govorio je gradonačelnik Popovače Josip Mišković. Prisutnima se obratila i zastupnica u Europskom parlamentu Marijana Petir, koja je iz Mustafine Klade, naselja s područja općine Velika Ludina. Drago mi je da ste evo kroz ove nagrade i priznanja prepoznali rad mnogobrojnih udruga i zauzetih pojedinaca, jer sigurno da bez njih, bez njihovog doprinosa, ne bi bio takav bogat društveni život. Budući da općina Velika Ludina iznimno dobro surađuje sa Sisačko-moslavačkom županijom, sjednici je nazočio župan Ivo Žinić, koji je rekao kako je Velika Ludina jedna od kvalitetnijih malih općina na području županije. Doista je ovo jedna općina koja je posebna, kao i što su gotovo sve općine u našoj županiji posebne po nečemu, a ova općina se evo odlikuje sa poljoprivredom, jakom voćarskom proizvodnjom, vinogradarima, dakle nečim čime se mi ponosimo u našoj županiji. Mnoge projekte zajednički provodimo upravo po pitanju poticanja poljoprivrede i vinogradarstva, voćarstva. Pa evo, s te strane tu imamo jedan veliki projekt navodnjavanja. U sklopu Dana općine održana je tradicionalna manifestacija Jabuka Crvenika, kojom počinje berba jabuka na velikoludinskom području. Zadnje godine nam nisu toliko crvene, toliko slatke zbog elementarnih nepogoda, ali eto, ipak vrijeme je berbe, bez obzira kakva bila, mi ćemo se veseliti. Nama je voćarstvo već dugi niz godina, znači tamo negdje od 50. godina, vrlo važna grana gospodarstva na području općine Velika Ludina. I evo, sve što radimo pokušavamo raditi na tome da i to još podignemo na viši nivo i unaprijedimo voćarstvo. I tako smo se odlučili da Dan općine bude povezan sa prvim danima branja jabuka. Ove godine početak berbe jabuke bio je simboličan, budući je nepovoljno vrijeme spriječilo odlazak u voćnjake. Domaćinja ove godine bila obitelj Naglić iz Kompatora, koja se voćarstvom bavi od 1988. godine. Ja sad imam momentalno 6,8 hektara. To se tiče jabuka, breskve, kupine, jagoda. Na manifestaciji ove godine sudjelovao sisačko-moslavački župan Ivo Žinić, koji joj je bio pokrovitelj. Nagrađeni su i najbolji voćari velikoludinskog kraja. Organizirano je prigodno druženje uz zvuk moslavačke pjesme.